And činite, beri nas spomen upravo je sveta misa ta koja nas povezuje. Povezuje nas s prošlošću, s prošlim naraštajima, s našim djedovima i pradjedovima. Povezuje nas i s budućnošću, s onima koji će doći poslije nas. Ali povezuje nas svojom sveobuhvatnošću i sa svim ljudima svega svijeta, jer su u svaku svetu misu, u tu euharistijsku žrtvu i gozbu, uključeni svi ljudi živi revnosti hrvatskog rodoljuba, svećenika, misionara, koji se sav doista predao, izgarao i izgorio u službi Bogu i braći ljudima. I ona je u tome sudjelovala svim svojim bićem, svom svom poslušnošću i odanošću volji Bogu, žalost njemu, otkriva što je to privuklo Božju pažnju baš na nju. Stavnost, na njezinu odanost, na njezinu unutrašnjost. I zato u jednom crkvenome himnu i govorimo: Zva si lijepa, o Mario, i ljage grijeha istočnoga nema na tebi. Ljepota Marijina jest upravo ljepota bezgrešnosti, ljepota lišenosti slobode od grijeha, suradnju one koja je imala postati Isusovom majkom. Kao što je pramajka sudjelovala u prvome istočnome grijehu, to Otac nebeski od nje očekuje. I onda je rekla i nikad ne porekla: Evo me, službenice Gospodnje, neka mi bude od tvoje sila dosljedna u svojoj vjernosti Bogu. Velika mi djela učini svesilni, pjeva ona zanosno u... I dok je Krist, glavom bez obzira, kad je on bio ubrojen među zločince, onda je ona stala pod križ. U križ Isusov stajala je njegova majka. Tu je ona bila u prvom planu, tu je ona sudjelovala u otajstvu našega križa. A onda je opet nalazimo poslije Isusova uskrsnuća, slobodno i svjesno i čitavim svojim bićem prihvatila. A čuli smo danas u prvom čitanju iz starozavjetne mudrosne knjige Siloma utjelovljenja Sina Božjega: Ja sam majka lijepe ljubavi, straha i spoznaje, u njoj je nada života. I to upravo zato što je ona, ali taj posebni odnos koji postoji između nje kao majke, a pogotovo traži majku, traži njezinu zaštitu, traži njezinu prisutnost,
po zagovoru Presvete Bogorodice prosvjetli okrijepi našeg svetog oca Benedikta XVI, nadbiskupa kardinala Josipa i sve svećenstvo. Molimo te. Lijepi jubilej. Želim mu zahvaliti na njegovom radu, na njegovom duhovnom radu što nas je sve skupa okrijepio, što nas polako, strpljivo privodi crkvi. Kažu da se jubilej pozna i po darovima, onda mu dugo pamtilo ovo. Hvala vam. Eto, ja bih zahvalio još našem predvoditelju Mislak Slavlja, prečasnom gospodinu doktoru Stanku Vitkoviću, prebendaru. Ako se sjećate, prije 20 godina on me je uveo u službu, ali bilo je u crkvi jer je padala kiša. Pest. Ja se od svega te gužve, ono kak sam došao, sjećam da je Stipica pokojni držao govor, ali nije mogao od uzbuđenja valda. To mi je ostalo u sjećanju. Eto, crkvica je bila mala, Bogu hvala da smo danas mogli ovdje. Eto, hvala Stanko. Zato mi je drago i čast da je Stanko danas među nama. Molimo ga, neka podijeli blagoslov svima nama. Miro, neki vas obdari svojim blagoslovom. Mariji ste primili začetnika života, njezina zaštita neka vas vazda brani. Amen. Amen. Toga sišao na vas i ostao vazda.